U Hrvatskoj je napokon stigao poznati brend za njegu kose Matrix Biolaž. Priliku da svojim klijentima omogući prirodnu njegu kose imat će samo 36 ovlaštenih frizerskih salona u Hrvatskoj. Namijenjeni su apsolutno, ja bih rekla, za sve naše drage Hrvatice koje budu u tim odabranim salonima koristili tu bio wellness uslugu. Pet terapija obuhvaćaju prvenstveno, vi kad dođete kod frizera, on vam napravi dijagnostiku vašeg vlasništva. To je prvi korak. Nanošenje Biolaž proizvoda pravo je umijeće, čija je glavna odlika masaža. Vaša će kosa biti nahranjena, a tijelo opušteno. Stoga frizeri koji dobiju mogućnost pružanja usluge Biolažom moraju proći edukaciju. Treba se jako dobro educirati zato što svaka linija ima svoje korake. Prvo što možete otići kupiti samo kod onog frizerke koja će vam dati dobru dijagnostiku i preporučiti. Zapamtite da je lijepa i zdrava kosa in, stoga svakako provjerite koristi li vaš frizer tretmane Biolažom. Preporučujem to svima da dođu u salone i da zbilja to stručno osjete na svojoj glavi.